Dobro večer, poštovani gledatelji, dobrodošli u Bioritam Slavonsko-brodske televizije. Svako dijete treba obitelj. Svaka baka ili djed trebaju skrb i podršku i sve više potrebitih. No i dalje manjka onih koji su spremni udomiti i brinuti se za djecu bez odgovarajuće roditeljske skrbi ili pak za starije i nemoćne sugrađane koji nemaju nikoga. Stoga su u Slavonskom Brodu nedavno osnovane dvije nove udruge udomitelja koje će pokušati evo promijeniti nekakve trendove nabolje. Evo, mi smo tim povodom i u studio pozvali naše goste koje ćemo predstaviti i njih i njihove udruge prvi puta. U studiju pozdravljam dakle gospođu Ivanu Pernar, predsjednicu udruge udomitelja djece i mladih Potjeh. Dobro večer, gospođo Ivana, dobro nam došli. I Tomislava Mića, magistra medicinskog tehničara, predsjednika udruge udomitelja starih i nemoćnih osoba Atlas. Tomislave, dobro došli. Za početak, evo, pogledajmo prilog iz informativnog programa Slavonsko-brodske televizije o udomiteljstvu. Sad se možete još naputo vidjeti u tom prilogu. Udomitelja je malo, a onih koji traže i trebaju dom i pomoć, nažalost, sve je više. I djece, ali i starih i nemoćnih. Želeći promijeniti trendove, dugogodišnji udomitelji osnovali su u Slavonskom Brodu dvije nove udruge. Udrugu udomitelja djece i mladih te udrugu udomitelja za stare i nemoćne. Ciljevi naše udruge su briga za starije i nemoćne, zaštita njihovih prava, osiguranje dostojnog života. Jer svi se želimo potruditi, svi želimo da nam bude bolje i nama i korisnicima i njihovim obiteljima. Cilj naše udruge je pomoći još više udomiteljima za još kvalitetniju skrb za našu djecu i za naše mlade, pokazati javnosti što je to zapravo udomiteljstvo, što mi to radimo. A upravo Ivana i Tomislav već dugo godina rade ono što se brojni ne usude, makar bi željeli. Pružaju siguran dom i skrb djeci i mladima bez odgovarajuće roditeljske skrbi ili pak starijim sugrađanima koji su nemoćni sami brinuti o sebi. Izazova je, kažu naši sugovornici, puno. Najveći izazov udomiteljstva je 24-satna skrb za korisnike. To su svi ljudi starije životne dobi koji imaju svoje kronične bolesti. Tu se mora paziti na prehranu, na terapiju, na higijenu. Doslovno ste vezani za njih i oni bez vas ne mogu ništa napraviti. Ja uglavnom dobijem teško pokretne i nepokretne pacijente. Dijete nema odgovarajuću roditeljsku skrb, on dolazi u vašu obitelj. Izgubljeno je, uplašeno je. Ono ima svoje korijene, ali sad je potrebno ga osnažiti. Potrebno ga je očvrstiti, potrebno ga je izliječiti. I mislim da to je jako, jako velika stvar kad dobijete priliku za tako nešto. No, nažalost, nema puno onih koji su spremni na takav izazov. U Brodsko-posavskoj županiji svega 50-ak za starije osobe, a tek 30-ak za djecu. Premalo i žudimo za jako puno obitelji, pogotovo mladih obitelji koji bi nam se priključile i koje bi pomogle u nečim djetinjstvu. Mi kao udruga naravno da želimo pomoći. Mi želimo pomoći svojim udomiteljima koji već postojeći. Su nam potrebne edukacije, potrebno nam je još više usavršavanja. Potrebno nam je još, kao što sam već rekla, više udomitelja. Ima li puno djece kojima je potrebna skrb? Imamo jako puno djece koja su izmještena i van naše županije. Nažalost, samo je 30% djece trenutno smješteno u našu udomiteljsku obitelj. Ista priča i kod udomiteljstva za stare i nemoćne. Kod skrbi za te pacijente, recimo, nedostatak udomitelja, što nas ima jako malo, ograničeni smo smjestima. I pa mogu reći ove udomiteljske možda naknade zato što su preniske. Ali sad je došlo do nekog povećanja naknada, ali to za četverosatnu skrb 30 dana u mjesecu nije baš nešto za pohvalice. Niti je motivirajuće, kaže Tomislav, koliko god se radilo o plemenitom zanimanju. Stoga će u radu svoje udruge posebno dodaje posvetiti pažnju na edukaciju za udomitelje, međusobnu suradnju i razmjenu iskustava, jer, kaže, zajedništvo može doprinijeti motivaciji. Radit ćemo radionice, imati ćemo predavanja, bavit ćemo se, kažem, njegom za starije nemoćne osobe. Ima dosta kod nas educiranih udomitelja koji su obrazovani u zdravstvenom smislu. Sve te osobe starije životne dobi, on su opterećeni kroničnim bolestima. I onda dobro je za ove koji nisu u medicinske struke, dobro je za njih da saznaju neke nove stvari, da im se prikaže malo kako se možda temeljitije i bolje baviti
njegom i liječenjem tih starih osoba. Kako im olakšati život u njihovim poznim godinama. Tomislav u tome već ima višegodišnje iskustvo kao medicinski djelatnik, magistar sestrinstva na odjelu psihijatrije Brodske opće bolnice. Dvije novoosnovane udruge zasigurno mogu pomoći jedna drugoj u svim svojim različitostima i sličnostima. Imamo istu problematiku u jednom dijelu, isto i njih isto nedostaje. Takako, sukladno zakonu o udomiteljstvu treba zadovoljiti određene uvjete za pokretanje udomiteljske djelatnosti, no kaže Mić, nisu neostvarivi. To vam je prostor, grijanje, prehrana, prilagođeno kupatilo, toalet i sve. I moramo to imati prije, jer ne može se otvoriti udomiteljstvo dok se ne ispune ti uvjeti. Tako da svi udomitelji, ja mislim sad kod nas, koji su u županiji negdje oko 50-ak, možda ih ima, ako ne više, svi te uvjete otprilike imaju. Prvo se trebate javiti u Centar za socijalnu skrb u Slavonskom Brodu. Znači, tamo ćete dobiti sve točno, što je potrebno, što trebate se pripremiti i dobit ćete kvalitetan razgovor. I sva objašnjenja, jel? Da unatoč svim izazovima ustraje u svom pozivu, Ivanu motivira upravo plemenitost istoga. To je, kaže, nešto što ostaje zauvijek. A na pomaganje bližnjemu u potrebi pozvani smo svi. Evo, puno toga smo već čuli u samom prilogu. Nastavno tome, evo, možemo najprije gospodina Tomislava Mića pitati. Zapravo, najveći izazovi čuli smo 24-satna skrb za stare i nemoćne. No, evo, kakva su vaša bila početnička iskustva kada ste, dakle, počeli se baviti udomiteljstvom? Pa ja sam već znao neke stvari, pošto ima tako prijatelja, poznanika i dio moje rodbine se bavi udomiteljstvom. I onda mi možda malo lakše bilo za krenuti s tim. Znao sam neke stvari unaprijed, da to baš nije lagano, jel, zanimanje. Ali znam da nisam imao, recimo, njihova iskustva, iskustvo, jel, koje su mi oni prenijeli, da bi bilo mnogo teže. Jer tu ima mnogo toga. Potrebna je 24-satna skrb koja mora biti pravovaljana i pravodobna. I vi od tog se ne možete maknuti, to mora biti. Znači, uvijek ste tu, po cijeli dan, kad god je neka potreba. Sve se događa sad, tu morate odmah moći odreagirati. To su ipak starije osobe koje imaju svoje kronične probleme. Nikad ne znate kada može doći do pogoršanja. Kako im pristupiti, evo, s obzirom na njihovo zdravstveno stanje? S kakvim najčešće teškoćama oni dolaze u udomiteljske obitelji? Pa, pristup je individualan svakoj osobi. Svaka osoba kad dođe kod mene u udomiteljstvo mora imati svoj jedan određeni period prilagodbe. Nismo svi jednaki. Uglavnom dolaze sa kroničnim bolestima, znači to su dijabetes, povišen krvni tlak, demencije, rane dugotrajnog ležanja, čak i stome, gastrostome, nazostome. Ima mnogo problema koje osobe u starijoj životnoj dobi imaju. Da, jasno. Je li onda u tom kontekstu apsolutno nužna i zakonski propisana medicinska edukacija udomitelja ili udomitelj može biti bilo netko drugi iz neke druge struke uz angažman zdravstvenih djelatnika i evo na koji način je to regulirano? Nije propisano zakonom da osoba mora biti medicinski educirana. To je nešto što ćemo mi raditi preko udruge, malo poboljšati ta temeljna znanja koja bi osoba trebala imati ili osnovna znanja. To ne bi bilo loše promijeniti u zakonu kad bude edukacija. Znači, za udomitelje i kad osoba pristupi upisu i da dobije rješenje da postane udomitelj, malo da se educira na neke stvari. Mi ćemo se kao udruga aktivirati baš na tom području da zakonodavac znači to propiše. To ne mora nešto biti ekstra, ne očekuje se, ali neka možda razina, recimo, njegovatelja, da bude da se zna osnovne vitalne funkcije, da se zna prepoznati hitna stanja. Udomitelji koji nisu obrazovani u medicinskom smislu, oni imaju, naravno, kao i svi drugi građani naše države, hitnu pomoć, hitni medicinski prijem, dom zdravlja, svog liječnika opće prakse. I on tako svoje probleme rješavaju, jel? Što se tiče zdravlja korisnika. Znači, komunikacija je okej. Naravno, mora biti. Mi smo u stalnoj komunikaciji, svi udomitelji, više sa liječnicima od naših korisnika, nek što smo sa svojima. Da. Vam je olakotna kola što vi jeste, magistar sestrinstva, medicinski djelatnik. Meni je, moram priznati, radio sam, znači sad radim na odjelu za psihijatriju, a prije tog sam radio operacione sale kod nas na odjelu za uho, grlo, nos.
i hitna stanja su znači svakodnevna bila, a i tijekom edukacije, znači tijekom svog školovanja, uvijek smo imali predmete koji su objašnjavali hitna stanja, znači ili hitne medicinski postupci, ili tijekom internog, znači infarkt miokarda, ne znam, hipoglikemija, ili tijekom kirurgije, recimo akutni abdomen, interkranijalno krvarenje, prijelome, tako. Tako da to možemo prepoznati. Vjerujem da ste puno toga već vidjeli i doživjeli. Pa jesmo. Može li vas još nešto iznenaditi? Pa ja mislim da sad ne. Sad ne. Ne može više nakon ovoliko godina, mislim kojih 18 godina da ja radim u bolnici, ove 3 godine što se bavim udomiteljstvom. Mislim da sad stvarno vidio sam sve. I otvorene, znači ozljede abdomena, i otvorene ozljede glave, otvorene prijelome, jako puno krvi, krvarenja i svega. To je nešto, naviknete se. Jedno vrijeme dok sam bio na pripravničkom stažu sam radio na hitnoj, se i to mora proći dok je bio staž, ali i onda i tam svašta vidite, izlazite na prometne i tako. Jeste li onda u tom smislu moguće biti samostalni ili morate čekati nekad liječnika? Pa svaki građanin ove Republike Hrvatske, ja mislim, koji je položio vozački ispit, da ima položene pružanje prve pomoći. I za te stvari, akutne i hitne, možete sami. Za sve drugo morate čekati liječnika. Znači, ono što ne ugrožava direktno život, zato nazovete liječnika ili hitnu medicinsku pomoć, oni izađu na intervenciju i to je to. Dobro, gospođo Ivana, evo, vi ste već, kako smo čuli, također dugi niz godina udomiteljica djece. Kako su evo vaša i početnička i dosadašnja iskustva? Moja su iskustva prekrasna, ja ne mogu reći. U početku je to naravno teško. Zato što bez obzira koliko prođete kvalitetnu edukaciju, radionice, sve to prođete, kad ta teorija dođe i praksa, kad se to spoji, onda je to, tek onda je to nastupa onaj pravi trenutak, jel, dolaskom djeteta u obitelj, onda se to sve promijeni. Onda vidite koliko vam zapravo još toga treba, sve više i više. Ali ne mogu reći, ja sam presretna što sam uspjela u tome. Stvarno sam zadovoljna što sam bila, eto, što sam mogla pružiti u određenom trenutku nekom djetetu svoj dom i svoju pažnju i skrb. Sjećate li se prvog djeteta koji je došao u vaš dom? Da. Odakle je bio? Meni nije došlo jedno dijete, ja sam to zamišljala kao, jel? Svi imamo nekakvu viziju kako bi to trebalo izgledati ili nekakve svoje želje iz nekih određenih razloga, jel? Poželimo. Ja sam mislila to tako, domit ću jedno dijete i to je to. Međutim, meni je došlo dvoje djece u istom trenutku. U srodstvu? Da, upravo tako, to su brat i sestra. Tu iz Broda, našeg lokalnog područja. Znači, aha. I uvijek se ide na udomljavanje, da je najbliže obiteljskom okruženju, jel, biološkim roditeljima, baš zato što je to najbolje za dijete. Jasno, da ne zaborave svoju obitelj zapravo. I upravo tako, zbog kontakta, da su lakši kontakti s djetetom i da se sve nekako tu odvija. Jesi li vas prihvatili odmah na prvu kad su došli? Pa, su se uplašili, jesu? Pa, djeca su uplašena. Normalno, čim djete izdvojite iz svoje obitelji, to samim tim, to je za njih jedna velika trauma, veliki šok. Ovisi o dobi djeteta. Svako djete to doživljava, ali drugačije reagira, naravno. Naravno da su bili uplašeni. Pa jesu, mislim, jako brzo. No, vi ste znali kako im pristupiti, onako pedagoški. Ne smijete. To vam je najbitnije strpljenje. Strpljenje je jedna osnovna stvar koja mora biti non stop prisutna. Nema tu nekakvih naglih pristupa, puno pitanja. Kažem, nije jednako kad vam dođe beba i kad vam dođe, na primjer, dijete od 13 godina. Oni imaju drugačije reagiraju, naravno. Jasno, treba im se prilagoditi u svakom slučaju. Treba im se prilagoditi, trebate znati što i kako se postaviti, što im reći. Oni postavljaju pitanja, imaju jako puno pitanja. Dijete vam kaže zašto sam ja sad tu. I tko si ti? Što djeca znaju o udomiteljstvu. Ali naravno, to se sve odvija uz stručnu pomoć. Djeca nikad ne dolaze sama. Tu su stručnjaci koji priskaču i pri samom dolasku. Kad se dovodi dijete u obitelj, stručna pomoć je prisutna, što je bitno i nama i djetetu. Ili udomitelj isto, naravno, ne zna kako će. Mislim, to ne znam, to vam je malo neopisivo, vam je to. Uzbuđeni ste, jako ste uzbuđeni i ne znate od kako bi krenuli, zato je to bitno. I drugi dan i treći dan, razgovori, psiholozi, jednostavno imate se na koga osloniti, ali niste sami u tome.
Zatim isto tako je bitna, bitan je ostatak obitelji. Nije to samo udomitelj kao udomitelj, jel ja sada. Ako imate djecu svoju biološku ili imate već drugu udomljenu djecu, to isto je obitelji, i oni su tu. To sve se to posloži. Treba ostvariti zapravo interakciju. U kakvom zdravstvenom stanju djeca najčešće dolaze u udomiteljstvo? Pa oni su pod jednom velikom traumom. Jer samim tim izdvajanjem, kao što sam rekla, to je za njih veliki šok i uplašeni su. Jako su uplašeni. I sad treba tu pristupiti onako baš pažljivo. Što se tiče njihovog zdravstvenog stanja, općenito ovako organizma, jeste imali slučajeva gdje neko dijete možda nije bilo u potpunosti zdravo, pa je na nekih određenim terapijama i slično? Pa da, dobijete dokumentaciju koliko dijete ima već neku određenu terapiju ili nešto, dobijete tu svu dokumentaciju i to nastavite s praćenjem. Ako je dakle njima potrebna medicinska ili neka druga stručna pomoć, morate li tražiti dopuštenje njihovih roditelja i ako su maloljetni, bez obzira na socijalnu situaciju u obitelji ili pak o tome odlučuje netko drugi i tko? Čujte, za sve specijalističke preglede, znači klasično ono što treba za jedno dijete, to sve udomitelj obavlja i on to može. Jedino ako su potrebni neki veći zahvati, znači operacije nekakve, ili ako je potrebno dijete ostati u bolnici, potrebno da dijete ostane u bolnici, nekako je obradi, sve ono što se treba potpisati, to ipak mora biološki roditelj. To udomitelj ne može. Jasno. Ili već zakonski skrbnik djeteta, ovisi koje. Jasno, da. Što je to djeci najvažnije? Kakav pristup oni očekuju od udomitelja? Je li to prostor, soba, krevet, igračke ili pak nešto drugo? Ne, ništa materijalno. Definitivno oni očekuju tu nekakvu toplinu. To im je najbitnije. Taj nekakav zagrljaj, spremnost da ste vi u svakom trenutku tu za njih. Za svako njihovo pitanje da im dajete odgovor. I oni su nevjerovatno koliko su oni vezani. Oni vas traže pogledom. Oni ako se zaigraju na trenutak, oni vas traže. Nekad je dovoljno samo... To je čak i kod malih beba tako. Oni samo da im kada pozovu, kad samo kažu teta i kad im kažete molim, to je to. To je to. Samo da vas čuju. Samo da vas osjete, samo da vas vide. Ali u svem tome, koliko god su oni željni te pažnje, koliko im je to sve potrebno, da oni i dalje se razvijaju, da se osjećaju dobro, oni se trebaju osjećati sigurno. I to mislim da im je od svega baš to u tom trenutku kad dođu najbitnije. Da su zaštićeni. Da im to osiguramo. Da, tu sigurnost. I da onda oni jednostavno, čim se ne osjećaju dobro, nisu ugroženi, ništa, jel? Ništa, nije ono da ništa nema, tu sad nešto neštima. Onda se sve ostalo posloži. I oni vam dođu. Ja sam imala dijete koje dođe svaki 10 minuta i zagrli me. Je li to potreban? Upravo to. Bez riječi. Ništa ne kaže. Ja ne moram ništa. Samo zagrlimo se i nastavi se dalje igrati. Ode na dvorište, vrati se, opet. I baš sam gledala doslovno svaki 10 minuta. Eto. Da, to je baš lijepo. Kažu, mala djeca, mala briga, velika djeca, velika briga. Imali ste iskustva sa adolescentima, tinejdžerima? S njima je malo teže, oni možda imaju veće očekivanja. Pa dobro, oni su kod prilagodbe. Teta, jel možemo dobiti šifru za internet? To je ono prvo. A onda ostalo sve nekako drugačije. Ma nije to strašno. Pazite, bez obzira što oni imaju svoj svijet i što sad oni već su nekakve face, jel? Oni isto trebaju tu ljubav. I oni trebaju zagrljaj. I podršku. I... pomozite nam, trebamo napraviti projekt, trebamo nešto naučiti. Ja ne znam kako ću to. I tako da to vam se u biti sve svodi na isto. Da. Na kraju krajeva to je ono što im je nedostajalo možda u obiteljima. Upravo to. Ta podrška i to nekako da ih ohrabriti. Da oni jednostavno živnu, da oni znaju da imaju nekog na kog se oni mogu osloniti, da znaju da će im neko doći na priredbu, da će ih gledat, pratit, dočekat. Sve to. Da.
Tomislav, čuli smo i uvodno i više puta smo to spominjali i u razgovorima kako nedostaje udomitelja definitivno i za jednu i za drugu, dakle i za stare i nemoćne i za djecu. Mogu li novo osnovane udruge vaše, dakle, potaknuti mlade obitelji da se odluče na bavljenje udomiteljstvom i što ih uopće u tome najviše koči? Mislim da mogu udruge to postići, zato jer će imati mjesto gdje mogu doći porazgovarati s udomiteljima, udomiteljima mogu se javiti, dobiti informacije. Nisu jednake informacije koje se dobiju u centru, tam se ipak traži pravno i zakonski kako što napraviti, kako se posložiti to. Od nas mogu dobiti iskustva. Što to zapravo je, jer mi budemo s njima. Znači, mi smo s korisnicima. Mi imamo također stručnu pomoć i pravnu od centra. I imamo odličnu suradnju, mislim, ja mogu reći svoje ime i sa socijalnim radnicama i sa pravnikom, čak i sa ravnateljicom sam u kontaktu. Mi smo zadovoljni. Mislim, ja sam zadovoljan kao udomitelj, zato jer su tu uvijek. Može ih se nazvati, naravno imamo brojeve telefona, kad god je neki problem može se dobiti. Oni nas i mi njih od 0 do 24. Stvarno, to je jedan od posebnih, je naš centar za socijalnu skrb i od ovih naših udomitelja. Valjda je to takvo područje i takav mentalitet. No, postoje uvijek nekakve predrasude. Pa imaju predrasude. Ljudi misle da mi, valjda, to sam čuo više puta, ja pošto radim u bolnicu, onda valjda misle da tako bakice pozatvaramo, pozaključavamo po šupama i garažama i da uzmemo samo da novce na kraju mjeseca i to je to. A to je daleko od toga. Jer socijalni radnici nama dolaze u inspekcije stalno i imaju pravo na iznenadne inspekcije. Znači, zanemarivanje se vidi. To se ne može sakriti. Vi ne možete sad oprati bakicu dana se, i ona je čista, a ovamo 30 dana nije oprana i da se to ne skuži, da se ne osjeti. Razumijem, to i bakice same kažu. Mislim, to ne možete vi sakriti. Jasno, da. A sami oni ko bi htjeli biti udomitelji često puta nekako čekaju stalno, odgađaju. Zašto? Što očekuju? Čega se boje? Život sam po sebi je dinamičan. A kamoli kad primite još kući, kod sebe u kuću, osobe za koje se treba brinuti stalno. To je nezgodno. Imate i malu djecu, imate i svoje rodbine, imate recimo kao ja roditelje, svoju baku, djeda. Razumijete? Vi imate svoj život uz to sve i to sve treba uklopiti. To je nezgodno za obitelj. Ali se navikne. Na to čak i obitelj uskače i pomaže. Ne sam kod mene, kod drugih udomitelja. Znači, nikad niste u tom sami. Znači, kad treba otići do trgovine, dođe moj tata, bude s bakama. Zapravo, bake ne smiju biti same. Moraju biti tu. Moraju biti pod nadzorom, jer tu često ima ovih ima demencija, ima njihovih tih kroničnih bolesti koje u sekundi promijene situaciju. Vjerujem tako i sa strane udomiteljstva za djecu. Mnogi bi htjeli možda biti ovaj skrbnik nekom djetetu ono, iz empatije, ali nekako se boje, strahuju. Zašto? Što ih koči? Što ih koči? Pa to su ljudi, i meni je postavilo puno ljudi pitanje s tim da su došli, kako ti to uspiješ? I kako se osjećaš ako ti dijete odlazi iz obitelji? Mislim da to je jedan od najvećih problema, vezivanje. Povezivanje. Kako se vežete? Pa naravno da se vežete. Kako se nećete vezati ako ste 24 sata s nekim djetetom? Ali to mislim da ne treba tako gledati kao vezanje. Jer ono što ste vi dali tom djetetu u tom periodu, kad je ono najviše trebalo, kad je bilo u vašoj obitelji, to što ste vi njemu dali, to se ne može prekinuti. Te veze ostaju. Djeta se vraćaju nekad u biološke obitelji, odlaze na posvajanje, različiti su to slučajevi. Ali udomitelji uvijek ostaju u kontaktu. I to je jako dobro za dijete. To je ono najbitnije. Udomitelji dalje posjećuju tu istu djecu, nazivaju, dogovaraju se s njima. Dolazim djeca na vikende, što je jako, jako bitno za to dijete. I to se ne može, ja kažem uvijek, to se nikako ne može prekinuti, te veze ostaju. I ja kažem isto tako da ono što sam dijete to naučila u tom periodu dok je bilo kod mene, da je to najbitnije, jer mu je to ostalo zauvijek. I danas sutra ono se možda neće sjećati ni mog lika, ni mog glasa, ni tog trenutka kad je to dobilo, ali će koristiti u svom daljem životu. Biće se sjetiti, susresti i ostaće lijepo sjećanje. A možda će i tako. Da. Pitanje za oboje zapravo. Evo, na koji način namjeravate i planirate provoditi edukacije među udomiteljima? Koliko je u cijeloj priči ta važna međusobna povezanost i razmjena iskustava? Prvo Ivane. Evo, svejedno. Dobro, mogu ja. Mi ćemo raditi radionice, redovno ćemo se sastajati. Imat ćemo edukacije, prezentacije i sa ovim predstavnicima raznih
kuća, znači svih potrepština koje nam nabavljaju. Ićemo u tom smislu da svim ovim udomiteljima koji nisu zdravstvene struke, da im pokažemo malo bolesti, kako od njih odreagirati, iako su on već do sad bavljanjem time neke stvari skužili, ali da im sam pojasnimo, malo da im pokažemo, jer će im to pomoći u radu. To će im definitivno pomoći i olakšati. Tako da, jer mi znamo, razumijete, mi smo to prošli kroz edukaciju. Ja sam imao 4 godine srednje škole i godinu dana staža gdje sam naučio sve što bi se moglo, sve što zapravo mi koristi u udomiteljstvu, onda još ova nadogradnja što sam završio, čak i ovaj tečaj iz palijative. Svaka nova edukacija mi je donijela nešto novo i tu sam naučio i primjenjiva mi je u udomiteljstvu. Rekli ste kako su vas mnogi već zvali i kontaktirali. Pa jesu, zvali su me pitati. Manje su me zvali za otvoriti udomiteljstvo, više su me zvali za pitati kako nekog smjestiti, koji su uvjeti. U to se ja ne petljam. Sve sam ih uputio na centar za socijalnu skrb, jer on, centar je taj nadležan za izdavanje rješenja. Razumijete, ja mogu dati iskustvo, mogu doći kod mene popiti kavu, porazgovarati, vidjeti smještaj kojim su moje bakice, porazgovarati s njima ako hoće, tako da vide malo, da si približe što i kako. Ali ovo za rješenje i za baviti se udomiteljstvom, to se moraju obratiti centru za socijalnu skrb. Pretpostavljam da je vaša udruga planira edukacije za udomitelje. Upravo tako, nam se edukacije, njih nekad dosta potrebne, ne samo stručnih osoba kao što su psiholozi, dječji psihijatri. Nama trebaju logopedi, nama trebaju odgajatelji, trebaju nam ljudi koji jednostavno bi se približili toj našoj djeci. Zato što nikad ne znate, svako dijete je druga priča. I bitno nam je da nas ljudi shvaćaju, da znaju što smo mi to udomitelji i što mi to trebamo i što ta djeca trebaju. Jer dijete, dok je u obitelji, u jednoj udomiteljskoj obitelji, i kad je došlo, ona ne dobiva samo te članove obitelji, to su i prijatelji. Znači, rodbina, to su susjedi. Susjedi su jako bitna stvar u udomiteljstvu, isto tako. I oni prihvaćaju to dijete i tako se širi cijela zajednica, i škola, i vrtići. Svi bi trebali biti uključeni u to, da znaju što je to i kako je to biti udomljena dijete. Evo, za kraj bih volio čuti poruke zapravo vaše iz osobnih iskustava kao udomitelja zakonodavcima prije svega. Što je potrebno mijenjati u zakonu? I treba li nešto mijenjati u zakonu uopće? Pa treba, uvijek nešto. Treba, uvijek se može bolje. Mislim da se sad trenutno nešto radi na tome. I postoje određeni udomitelji koji su već predstavnici nekih udruga koji idu u ministarstvo, koji su u radnoj skupini, koji daju svoje prijedloge, koji znaju problematiku, jer mi udomitelji komuniciramo svi međusobno iz cijele Hrvatske i nekako stalno pomažemo s raznim edukacijama, raznim radionicama. I što treba promijeniti? Pa je za početak možda taj dio oko skrbništva. Jel? Da se olakša udomitelju, da kad je već dijete kod njega 24 sata, da taj isti udomitelj može potpisati za to dijete, da ode na izlet, da može obaviti nekakav pregled za koji je potreban, na primjer, potpis, da može riješiti problem dokumentacije. Samo izvadite, recimo, putovnicu, osobno ili tako nešto. Da ne moramo tražiti od bioloških roditelja. Znači, birokracija prije svega. Da, uvijek, to je uvijek na svim područjima. To mislim, pretpostavljam da imate i poruku što nedostaje. Spominjali ste te neke naknade koje nisu baš najbolje. Prvenstveno bi ubacio u zakon znači ovu zdravstvenu edukaciju, a onda mogu spomenuti te naknade koje jesu male. Za cijeli mjesec bavite se, znači osoba je kod vas, brinete od njoj 0 do 24. Mislim da je to jedan od razloga što se zapravo malo jako ljudi bavi time. I troškovi nikako. Su veliki. Pa troškovi jesu, svi troškovi porasli. Evo, kad vidite, i sad pogotovo od potresa, znači sve živo vam je poraslo, ovu u Glini, u Zagrebu, što je bilo. Od materijala, pazite, obitelj je dinamična i vi stalno nešto radite, stalno nešto preuređujete, stalno se nešto zida, vi stalno prilagođavate prostor. Malte ne po korisniku koji vam dođe, nisu svi jednaki. Znači ja sad trenutno imam 3 nepokretne bake i 1 pokretnu. Ona mora ići do kupatila i mora ići do toaleta i sve. Ima tu neke stvari koje smetaju. Prostor mora biti prilagođen prije nešto dobijete rješenje, ali to vam je sve ugrubo. Razumijete, to u zakonu piše i napravite. Ali osoba, individua, znači ona ima svoje potrebe koje su dodatne i to vam nema u zakonu. Znači sve njoj treba prilagoditi, tamo i piše. Osobu koju vi udomite,
znači, korisnika ili štićenika u svom udomiteljstvu, znači to vam postaje punopravan član obitelji. Znači kao što biste svojoj mami, svojoj baki, svom tati, bilo kojem članu svoje rodbine prilagodili sebe i svoj prostor, tako morate i njima. Mm-hmm. Jasno, da. Vjerujem da imate poruku i za javnost. Kako je ovaj plemenite djelatnosti više dati na značaju s obzirom da znamo da su potrebe sve veće? Pa moramo poštovati jedne druge prije svega. Kad mi dobijemo korisnika, mi dobijemo i njihovu obitelj. Znači moramo se razumjeti, moramo komunicirati. A obitelj u kojoj je došao korisnik nije ista kao obitelj iz koje je došao. Znači tu se moramo naći, sjesti, porazgovarati. Ja za sad imao sam korektan odnos sa ovaj većinom obitelji, jer ne može se uvijek naći, nismo svi isti. Ne može se uvijek naći zajednički jezik, ali to se nekako sve riješi. Zbog korisnika moramo tako. Bitno je da je korisniku dobro. Ovim bi se svatko mogao baviti, a samo eto kažem, motivacije su različite, različiti su izazovi za svakog, različite su prilike u koje se može osoba primiti. Tako da mislim da je tu najveći naglasak treba biti na komunikaciji i na razumijevanju jednih drugih. Mogu vam se slobodno javiti, svi koji mogu to žele javiti. I dalje. Mi ćemo napraviti, naša udruga, a Ivanina, napravit ćemo svoje web stranice na kojima će biti dosta potrebnih informacija s ovog našeg stajališta udomitelja. Imaćemo link stranice jedno na drugo, tako da ljude koje zanima, znači otišli na njenu ili na moju stranicu od naših udruga, ali moće saznat sve informacije. Tako da. Znači definitivno ćete surađivati. Definitivno ćemo surađivati, pa kao i sad i dosta. Da. Od prvog sastanka zapravo koji smo imali u centru se znamo i komuniciramo, tako da... Evo. To je u biti slično, jel? Gdje su bake i dide i djeca, tu su negdje... Svi imaju pelenu. Puno vas toga povezuje. Pa je, povezuje. To je lijepo. Čak smo razmišljali, sad malo nas je taj COVID spriječio, o tim nekakvim posjetama, razumijete, da udomljeno dijete dođe udomljenoj baki. Mislim da su to isto nekako jako lijepe ideje. Da želimo jednostavno drugima reći, da razmisle malo, da vide, da možda malo zavire u svoje srce i da pomognu nekom djetetu da bude dijete. Emocija, znači, presudna. Definitivno. Da, jasno. Što reći, evo, nego hvala vam lijepa što ste me približili u plemenitu djelatnost koja itekako može značiti evo, i zdravlje svih generacija. I nas samih, i koji smo i možda i sposobni, i koji nismo, i koji smo mali, i veliki, i mladi, i stari. Hvala vam na svemu što ste nam evo, zaista približili malo donijeli u emisiji. Hvala vam. Hvala vam. Poštovani gledatelji, evo, u Bioritmu smo večeras predstavili dvije nove udruge udomitelja, udruge djece i mladih Potjeh i udruge za stare i nemoćne Atlas u Slavonskom Brodu. Njihovi predsjednici su nam evo bili gosti, Ivana i Tomislav. Hvala vam što ste nas gledali. Budite svakako i sljedeće srijede u istom terminu u programu Slavonsko-brodske televizije. Do tada, lijepan pozdrav.